A u Zagrebu je počeo Zagreb Docs, jedan od najznačajnijih filmskih festivala u svijetu. O snazi dokumentarnog filma svojim novim projektima za Novi dan razgovaramo sa Igorom Mirkovićem. Igore, dobar ti dan, dobrodošao u Novi dan. Dobar dan, hvala na pozivu. Lijepo je kad imamo ovakav veliki, dobar festival, lijepo je kad imamo puno dokumentarnih filmova. A zapravo je zanimljivo čuti od tebe koji dolaziš iz nekog svijeta novinarstva i dolaziš u tu svijet filma, kakvo je to iskustvo biti na Zagreb Docsu, jesi li do sada bio na Zagreb Docsu, kakve su ti zapravo očekivanja i što stoji iza zapravo te premijere tvojeg novog filma Lijepi i dragi ljudi? Pa, Zagreb Docs je svakako jedna od velikih stvari koje imamo. Fantastičnom upornošću Nenada Puhovskog, koji to gura eto 20 godina, on je stvarno uspio napraviti festival koji je međunarodno relevantan, koji je prestižan, koji se prati izvan naših granica, što u svijetu na kojem postoji, kažu, više od 3000 festivala. Nije ni malo lako. I Nenad doista uspjeva dovesti ovdje najbolje što se nudi. A čini mi se da publika to prepoznaje. Na neki način imam dojam kao da ljudi pomalo i zamoreni trivialnim stvarima imaju potrebu sebe nahraniti nekom kvalitetnijom duhovnom hranom. I zato je Zagreb Doc strašno popularan i projekcije su uglavnom pune. I što je najvažnije, to je mjesto za neku socijalizaciju. Dakle, tamo imate priliku razmijeniti dojmove s nekim s kim ste zajedno gledali film, što u vrijeme kad gledamo na sve manjim ekranima i sve osamljeniji, zapravo rijetko imamo priliku. Prije nego što razgovaramo, idemo zajedno pogledati zapravo trailer tvojeg filma Lijepi dragi ljudi, pa da vidimo zapravo o čemu je riječ. Lijepi i dragi ljudi, vi ste pripadnici savršene generacije. Ajmo, gledaj gore! Kad nađu tu fotografiju, onda će sigurno oni pogledati tu i reći, evo Pero ovdje. Lijepi dragi ljudi, u zapravo najavi ovog filma rečeno je da je riječ o fotografu iz malog mjesta u maloj zemlji koji ima veliku ideju na prijelazu milenija fotografirati najviše ljudi kako bi za buduće generacije ostavio trag o suvremenicima. Naravno, riječ je o Šime Strikomanu, zajedno s tobom radio je Silvestar Kolbas, dakle, još jedan od prekrasnih, dragih ljudi koje smo zajedno poznavali i radili s njima. Kako ti je zapravo ili na koji način si došao na ideju da upravo o njemu snimiš film? Pa krenimo od toga da smo mi snimali 16 godina. Okay. I sad se Silvestar Kolbas, koji je bio direktor fotografije, i ja ne možemo više složiti kome je pala ta ideja na pamet. Ja tvrdim da je njemu, on tvrdi da je meni. Znači, ne sjećamo se više najjasnije. Mi smo iz početka htjeli napraviti jedan kratki dokumentarac, praktički vinjetu o tim ljudima u različitim mjestima koji poziraju na tim masovnim fotografijama. Bio nam je zanimljiva ta potreba ljudi da ostave neki trag, da su bili ovdje, čak i kada su sićušni piksel na velikoj fotografiji. Međutim, onda smo shvatili da, prateći neumornog Šimu Strikomana i njegove poduhvate, ulazimo zapravo u srce jednog svijeta koji često nije vidljiv iz ove naše pozicije. Mm-hmm. To su mala mjesta, tradicionalni svjetovi, ja bih rekao svjetovi koji nestaju i zato kažem često da je ovo zadnja priča o analognim ljudima. I tako, premda je poduhvat Šime Strikomana zapravo glavna tema ovoga filma, on nam je zapravo sredstvo koje nam je omogućilo da napravimo jednu kolažnu priču sa 6, 7, 8 glavnih likova koji žive u različitim mjestima, a sve ih povezuje činjenica da su zapravo pozirali na tim fotografijama. Zanimljivo
Kako Šime uspjeva okupiti toliki broj ljudi? Dakle, ovdje je riječ o tim milenijskim fotografijama koje okupljaju užasno velik broj ljudi. Na koji način uopće uspije okupiti, organizirati, imati strpljenja za rad na takvim velikim, dugim projektima? Dovoljno je krenuti od brojki. Dakle, on to radi gotovo 25 godina. Napravio je gotovo 900 milenijskih fotografija i on i njegova stalna pratilja Edita, supruga, trenutno broje ljude. Izračunali su da će im za taj posao trebati oko godinu dana da bi prebrojali sve ljude na svim fotografijama. Žele prebrojati ljude, pse, znači sve što je bilo tamo da bi imali neku statistiku. I u svakom slučaju riječ je o nekoliko stotina tisuća ljudi. I sad, ako vi uzmete da ih je on napravio gotovo 900, da njemu sa svakog tog snimanja ostaje barem jedan telefonski broj u telefonu, vi shvaćate da je Šime zapravo najumreženiji čovjek ove zemlje. On tu poznaje sve i ljudi znaju njega. I kad se Šime pojavi, pogotovo u tim lijepim i dragim malim sredinama, ljudi se automatski odazivaju jer njegovo ime je jamstvo za projekt koji ima dobru vjeru, dobru namjeru i na kraju će proizvesti dobro raspoloženje. Tako da, svi smo mi čuli za milenijske fotografije, što je također veliki Šimin uspjeh. Međutim, ono što je puno veći njegov uspjeh je da postoji cijela jedna niša naše zemlje u kojoj je Šime veliki junak i zapravo ljudi ga prepoznaju, cijene i vrlo se spremno odazivaju. Snimajući sve te detalje, što je tebi ostalo posebno u sjećanju? Kakva je to zapravo Hrvatska koju ne vidimo često, sa lijepim i dragim ljudima u malim sredinama do kojih inače kamere velikih mainstream medija rijetko dolaze? Jako puno imam tih observacija. Moje observacije su uglavnom vezane uz protok vremena koji se dogodio već za 16 godina tih naših snimanja. Dakle, krenimo od toga da jedan od junaka naših je 2008. godine nekoliko puta rekao kako je zapravo Šimino širenje ljubavi, pokušaj da se spasi ova civilizacija, ako je to još uopće moguće. 2008. godine su te njegova predviđanja zvučala kao da govori čovjek koji nije baš razuman. Jel? Danas se više niko ne čudi tome. Pa do toga da u našem filmu jedna vrlo bitan pomak je kad se pojavi Photoshop prvi puta i koji zapravo u našem filmu ima funkciju da dovodi u pitanje općenito pokušaj ljudi da fotografijama nešto dokumentiraju jer se Photoshopom može proizvesti uvjerljiva laž. Danas, kada imamo umjetnu inteligenciju, ta priča sa Photoshopom ima gotovo minorno značenje i ima potpuno drugu konotaciju. Hoću reći, ono što je meni zanimljivo je kako je vrijeme mijenjalo sve što smo mi snimili, ni na koji način zapravo mi nismo mogli utjecati na to da naše snimke dobiju drugo značenje. Ili kako također kaže jedan lik u našem filmu, mi ne živimo u našem vremenu, mi živimo u vremenu naše djece. A lijepi i dragi ljudi se ponekad ne snalaze u tome. Vrlo lijepo rečeno. Ono što je isto tako zanimljivo da u kratko vrijeme izlaze dva potpuno različita projekta. Jedan je ovakav dokumentarni film kojeg si radio 16 godina i s druge strane radio si dugometražni igrani film koji je trenutno u kinima, Slatka Simona. Kako si pomirio ta dva svijeta? U kojem su u dijelu oni slični, u kojem su različiti? Pa svi mi koji radimo takve projekte i takve poslove zapravo uvijek žongliramo s puno kuglica. Uvijek radiš nekoliko stvari istovremeno i onda kako je koja dozrela, tako je stavljaš na stol. Jo? Ovdje su dva projekta koje sam radio podjednako dugo. Igrom slučaja se zgotovila u isto vrijeme. I onda smo razmišljali čak je li to pametno da idemo sa dva filma van. Onda smo zaključili da je. Sad mi se činilo da to ima smisla zapravo jer to su dva toliko različita filma, toliko drukčije, kako bih rekao, živce gađaju, da mi se čini da sam ponudio i za ove nešto, i za ove nešto. Svako ima mogućnost vidjeti šta im se više dopada od Mirkovića. A što se Mirkoviću posebno sviđa? Dakle, jesi li ikad razmišljao o toj svojoj tranziciji prelaska iz novinarstva u film? Jesi li zažalio ili imaš sreću što si odlučio krenuti tim nekim drugim putem?
Pa ja prije svega doživljavam da je ogromno bogatstvo što sam ja praktički odživio dvije karijere. Premda sada znamo da sam u novinarstvu bio razmjerno kratko, ali kako sam dosta dugo bio predavač na novinarstvu na fakultetu, onda sam to ipak malo produžio. Radio sam radim dva vrlo atraktivna posla. To je iskustvo koje očito, mislim, ne može se baš svako reći da ga ima, i utoliko ja smatram da sam imao ogromne sreće. Novinarstvo je fantastičan posao, ali svima vama koji ste izdržali ovoliko dugo se ja iskreno divim, jer mislim da je u pitanju posao koji strašno zamara, i mislim da je stvarno potrebna nevjerojatna energija za sve vas koji ste izdržali cijelu karijeru u tim ulogama. A ja sam zbrisao. Ta strana nije lakša, nimalo. Ti projekti su jednako teški, često financijski neizvjesni. To je ono što zapravo zadaje najviše glavobolje. Ali ono što povezuje jedan i drugi taj posao je da bi oba dva radio besplatno. Da mi neko da ručak i večeru, ne bi tražio plaću ni za jedan ni za drugi. Tako da i to je valjda neka privilegija. Što planiraš? Radiš li naš nekim novim stvarima koje ćemo tek vidjeti? Pa sad, s obzirom da sam sve odjednom izbacio van, sad neko vrijeme ne očekujem da ću imati za ponuditi neke nove gotove stvari. Sad pripremamo festival koji je poznat pod imenom Motovom Film Festival. Sada se zove Cine Hill, s obzirom da smo malo ga redizajnirali i promijenili. On je idejno isti, programski je isti, međutim lokacija je nova. Lokacija je u Gorskom Kotaru, Petehovac iznad Delnica. Pripremimo festival koji će biti u zadnjem tjednu 7. mjeseca, što je isto jedan vrlo zabavan, premda stresan posao, tako da to je moja zabava do ljeta. Vidimo se onda na festivalu, pratimo i Zagreb Docs, ali i tvoj film u kinima. Za sada hvala ti i naravno puno sreće. Hvala najljepše.